Poštovani gledatelji Internet televizije i Prvi TV, srdečan pozdrav. Mostar je u nedjelju bio domaćin prvog polumaratona, a tim povodom naš gost je danas Franjo Lovrić, predsjednik organizacijskog odbora. Dobrodošli u studiju Internet televizije i Prvi TV. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Evo, slegli su se dojmovi kako je prošao prvi polumaraton Mostar. Možemo reći da se još dojmovi lagano sliježu, da još nije sve gotovo, još završavamo neke organizacijske stvari. Naši dojmovi su više nego očekivani. Nismo mu se mogli nadati da će biti ovako dobar odaziv trkača. Dakle, preko 400 trkača je sudjelovalo iz 16 zemalja svijeta. Njihove emocije... Kako su njihove reakcije neke prve? Pa jako su dobre reakcije. Ima nekih mali propusta, naravno, koji će uvijek biti, jer moramo znati da je ovo prva organizacija, pa i za nas organizatora je to neko novo iskustvo, ali dojmovi su jako dobri, natjecatelji su zadovoljni i većina njih je rekla da se vidimo i dogodne na novom mostarskom polumaratonu. Evo, Ante Živković iz Metkovića, pobjednik kod muškaraca, kod djevojaka Marija Rajić. Kakvi su inače rezultati što se tiče polumaratona Mostara? Pa evo, Ante Živković, moram reći da je Ante student studija fizičke kulture Fakulteta profesora matematičkih i odgojnih znanosti. Ante je pobjednik mnogih regionalnih utrka, kako u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, tako i u inozemstvu. Jako je se posvetio ovome obliku trčanja, jedan je od promocije promotora, dakle, trčanja, polumaratona i slični utrka. Marija Vrajić, ona je reprezentativka Hrvatske u ultramaratonu i došla iz Zagreba i ona je isto jedno jako ime i čast nam je da su oni, dakle, pobjednici upravo prvog mostarskog polumaratona. Kako se njima svidjela staza, tu je bilo obilazak svih mostova grada Mostara? Pa jeste, unatoč tome što je zbog izgradnje gradskog kolektora staza bila malo dislocirana, pa smo imali nekih promjena u samoj stazi, ipak je ona bila dosta atraktivna. Posebno možemo govoriti o prvom dijelu gdje se trči u samu rijeku Neretvu, gdje je taj neki prirodni ambijent, pa onda do dolaska u grad, dakle, trčanje kroz gradske ulice, prolazak kraj stare gimnazije, gradske vijećnice, dole donjeo Mahalom, ulazak u Fejićevu ulicu, poznato šetalište, pa sve dok samog cilja ispred MEPA Smola, koji je stvarno bio fantastičan i veličanstven, gdje smo imali organizaciju DJ-a, gdje je bio i zabavni program, da su natjecatelji se baš osjećali u potpunosti, dakle, prihvatljivi i u potpunosti su dočekani od svih natjecatelja, od svih ovih gledatelja, kao i naši mostarski mažuretkinja koji su ovaj događaj veličali. Evo, trkanje je zdrava tjelesna aktivnost, koliko će u biti ovaj polumaraton Mostar utjecati na promociju trčanja, koliko će se pojaviti novi trkača u Mostaru, Hercegovini? Pa jedan od ciljeva organizacije ovoga polumaratona je bila upravo promocija tih tjelesnih aktivnosti, u prvom redu trčanja kao prirodnog oblika kretanja. Po samom izlasku u javnost, dakle, po samom održavanju tiskovne konferencije i najavi održavanja prvog mostarskog polumaratona, postali smo svjedoci da se stvari u gradu lagano mijenjaju. Sve veći i veći broj ljudi počeo da trči po poznatim gradskim dijelovima za trčanje, to je igralište Vojno u kampusu u Mostaru, kao i trim staza, sve veći broj ljudi, dakle, na neki način okušao se u tim aktivnosti, dobio motiv da krene sa trčanjem, a isto tako dojmovi nakon polumaratona su jako dobri. Neki ljudi već govore kako se kreću spremati za idući mostarski polumaraton, da ove godine nisu stigli, ali da će dogodine zasigurno biti dio naše utrke. Evo, spomenuli ste trim stazu, trimušu, kako urediti trimušu, kako je osigurati da ima što bolje uvjete za sportaše i za studente? Jeste vi na fakultetu FPMOZ asistent, kako dovesti u tu razinu trim stazu da bude korisna za sve građane i naravno prije svega za sportaše? Pa trim staza, mislimo da ne postoji sportaš u gradu Mostaru koji nije koristio trim stazu za svoje sportske pripreme, za svoje treninge, kao i veliki broj rekreativaca. Ona sada nije baš u nekom zavidnom stanju. Što reći, kako dovesti trim stazu u red? Mislimo da uobičajena čišćenja trim staze koja se događaju, da ona nisu dovoljna. Ona su dobrano za 10-15 dana. Već se nakupi to smeće i stvari se vrate na neki početak. Mi dovodimo studente sa fakulteta prirodoslovno matematički odgojni znanosti studija fizičke kulture, dovodimo studente i odrađujemo vježbe na toj trim stazi. Pokušavamo i njih educirati o važnosti ti trim staza u velikim gradovima. Moramo znati da svaki veći grad u svojoj okolici, blizu svog centra, ima takve sadržaje gdje se građani rekreiraju. Poznato je da u Splitu to park Šuma Marijan, u Zagrebu je to Maksimir Nasip uz Savu,
U Beču je to dvorac Schönbrunn gdje veliki broj ljudi dolazi i redovito se rekreira. To su na neki način, možemo reći, rekreativni parkovi koji su ogledalo grada. Nadamo se evo da će i Mostar... Kako Mostar izgleda što se tiče Trimuše, možemo biti da nije to ogledalo baš lijepo što se tiče Mostara. Pa jeste, nismo zadovoljni i nije nam na ponos. Nije svima nama to na ponos. Ja uvijek kažem da mi previše očekujemo od naših političara, od naših gradskih vlasti. Ja bih više volio da sva krene sam od sebe. Dakle, da mi budemo te promjene u društvu koje će se dogoditi, da mi pokušamo promijeniti nešto, da mi pokušamo pokrenuti nešto. Evo, predlažem svim gradskim udrugama da se pokuša napraviti neki okrugli stol, da se pokuša pokrenuti neka diskusija kako trim stazu dovesti u najbolje moguće stanje. Da li je to da se ona zatvori, da li je to da se zaposle dva čovjeka koji bi tu bili održavali javni red i mir, da li je to da neki drugi oblik javnog privatnog partnerstva kako bi se tu napravio neki pravi rekreativni centar, to ostavljamo dakle na raspravu. Znači, dosta je mogućnosti kada je u pitanju. Dosta je mogućnosti i to moramo znati da nije samo rezervirano za profesore tjelesne i zdravstvene kulture, odnosno za kineziologe, nego je trim staza problem kako biologa, tako arhitekata, tako ekologa. Dakle, tu bi se moglo razmišljati koje biljne vrste posaditi, tu bi arhitekti mogli napraviti različita idejna rješenja, tu bi ekolozi mogli dakle djelovati na zaštitu okolisa, možda bi tu mogao biti neki tehnološki park gdje bi spojili tjelesno vježbanje sa tim tehnološkim dostignućima. Dakle, ideja je pregršt i samo treba dobra volja, samo treba krenuti i onda će to i gradske vlasti podržati zasigurno, jer moramo znati da je trim staza na neki način pluća grada Mostara i da je neophodno da ona bude u jako boljem stanju nego što je danas. Evo, prirodna oaza, spomenuli smo to naravno Trimušu, no vratimo se ponovno malo polumaratonu. Imali ste posebne nagrade za najuspješnije Mostarke, Mostarce, za najuspješnije studente, studentice. Koliko je to u biti bilo motivirajuće za njih? Pa jest, evo, mi kroz naš polumaraton ne želimo da to bude samo utrka, nego želimo da to bude jedan širi društveni sadržaj. Tako smo uz ove dakle, nagrade za prva tri mjesta u muškoj i ženskoj konkurenciji dodijelili nagradu za najbržeg Mostarca i najbržu Mostarku, gdje smo pokušali aktivirati lokalne trkače. Tu su bile i nagrade za najbržeg studenta i studentcu. Poznato je da je Mostar sveučilišni grad, da je veliki broj studenata u Mostaru i na neki način da i sami studenti shvate važnost tog tjelesnog vježbanja koje mi svakodnevno promičemo na studiju fizičke kulture. Posebna nagrada što je se mene dojmila bila je nagrada za najbrži par utrke, tako da smo najbrži par utrke spremili na Dubrovački polumaraton koji će se održati 34. tako da je to bila jedna jako lijepa i vrijedna nagrada. Evo, asistente na studiju fizičke kulture FPMO, za koliko studenti pokazuju zanimanje za tjelesne aktivnosti, a posebno za trčanje? Pa moramo znati da živimo u jako složenim i teškim vremenima. Mladi ljudi često pronalaze uzore u nekim stvarima u kojima ne bi trebali. Ta šira društvena zajednica stalno imputira neke stvari poput negativnosti, poput dokoličarstva, poput raznih stvari na koje ne trebamo biti ponosni. Evo, mi na studiju pokušavamo te mlade ljude okrenuti prema nečemu što zaista vrijedi. To je zasigurno tjelesna i zdravstvena kultura, to je zasigurno tjelesno vježbanje, to su zasigurno neki kulturni oblici. Ne možemo reći, u Mostaru imamo dva kazališta, imamo dosta klubova, imamo dosta plesni centara. Dakle, to je sve neki sadržaj koje treba ukomponirati zajedno, jer jedan čovjek nije samo otok, ne može se okružiti, nije samo tjelesna aktivnost važna, nije samo kultura važna, nije samo neki drugi sadržaj, nego je sve to jedna cjelina što čini antropološki sklop i mi želimo i kroz ovaj naš dio obogatiti taj antropološki sklop da mladi ljudi se okrenu prema nečem dobrom i da krenu gledati pozitivnu stranu cijele priče. Evo, vi nastavljate sa organizacijom sportskih aktivnosti 25. Mostar Challenge, peti po redu. Kakva je očekivanje od ovog Mostar Challenge-a i koliko u biti očekujemo trkača? Pa Mostar Challenge je jedna posebna priča. Moramo reći da je to brdska utrka, trail utrka koja kreće također iz samog centra grada i završava na Gorancima u prekrasnom ambijentu Konobe Gorac, dakle u parku u prirodi. Imamo dvije kategorije, jedna kategorija dakle za parove gdje se trči na 12 km, druga individualna kategorija gdje se trči na 22 km.
Također moramo reći da je Mostar Challenge prva takva utrka ovakvog tipa, dakle održana u Bosni i Hercegovini, da isto velik broj zainteresiranih kako Mostaraca, Hercegovaca, tako i natjecatelja iz susjednih zemalja. Ove godine ćemo pokušati napraviti organizaciju na još malo višem nivou kako bi obilježili tu malu našu obljetnicu, petu godinu Mostar Challenge-a. Isto je to jedna aktivnost koja spaja turizam, koja spaja sportsku aktivnost, koja spaja tu turističku pondu Hercegovine, i nadamo se da ćemo i kroz ovu organizaciju ukazati na važnost tih prirodnih sadržaja i vježbanja u prirodnom ambijentu. Evo već 30. travnja Dubrovnik polumaraton, kakvi su očekivanja, vi nastupate na utrci za građane, hoće li biti još tu sudionika iz Hercegovine? Pa evo, prvo bi se želio zahvaliti ovim putem direktor Dubrovačkog polumaratona Alenu Bošković, koji je bivši hrvatski olimpijac u vaterpolu. Moram reći posebno ovdje da je Alen došao dan prije našeg polumaratona, da je sudjelovao u cijeloj realizaciji organizacije polumaratona, da je dirigirao ciljnom linijom fantastičnom, da je raspoređivao volontere, da je bio tu na ispomoći. Jako dobro odnose imamo kako s njim, dakle s Dubrovačkim polumaratonom, tako i sa ljudima i sa Sarajevskog polumaratona, tako da smo na neki način se jako dobro umrežili sa ostalim utrkama i organizirali smo ovaj put, organiziran je prijevoz, dakle, iz Mostara za Dubrovnik na utrku građana od 5 km kao na polumaratonsku utrku. Prijave za polumaratonsku utrku od 21 km su završile, no utrka građana koja će biti ujedno i humanitarnog karaktera od 5 km su još otvorene, tako da mi imamo organizirani odlazak i evo, pozivamo i ovim putem još jednom pučanstvo da se slobodno priključe, da dođu u Dubrovnik pored utrke na 5 km, imat ćemo i zajednički izlet, imat ćemo obilazak Dubrovnik, imat ćemo još neke dodatne sadržaje, da budemo jedne priče Dubrovačkog polumaratona na kojoj će biti natjecatelji iz 40 zemalja svijeta, i mi smo ponosni što imamo ovakve prijatelje u gospodinu Boškoviću i nadamo se da će se to prijateljstvo još širiti i da će još nastati bolja suradnja između Mostarskog i Dubrovačkog polumaratona. Evo, vratimo se ponovno na Mostarski polumaraton. Vjerujem da nakon završetka prvog već se počele planovi za organizaciju drugog polumaratona Mostara. Pa jeste, prvo želimo sumirati sve nedostatke našeg prvog polumaratona i očekujemo od natjecatelja što smo im poslali u grupnom mailu da nam dadnu svoje impresije, da nam dadnu svoje doživljaje, posebno se osvrćujući na te nedostatke kako bi ih iduće godine mogli ukloniti. Također ćemo pokušati još bolje obavijestiti pučanstvo, stanovništvo grada Mostara. Znamo da smo napravili mali nered u gradu, pored ovog kolektora koji je zatvorio ulicu, tu smo mi bili na 3 sata koji smo napravili još više nereda na neki način u gradu. Evo, molimo stanovništvo za strpljenje, molimo za razumijevanje, važno je reći da tu dolaze ljudi iz cijeloga svijeta, da svi veliki gradovi tijekom održavanja polumaratonskih utrka budu zatvoreni, da je to nekih 2 do 3 sata maksimalno, da se ljudi strpe, da prepoznaju važnost ove organizacije za grad Mostar. Također se zahvaljujemo policiji s kojom imamo izvrsne relacije, načelnik policijske uprave Mostar koji je perfektno odradio posao sa svim djelatnicima policije, tu je bio i pregršt volontera. Tako da kad sumiramo sve ove dojmove s ovogodišnjeg maratona, krećemo u najavu i organizaciju drugog mostarskog polumaratona za kojeg nadamo da će biti još bolji i da će privući još više ljudi iz još više zemalja svijeta i da će na najbolji mogući način prezentirati kako Mostar, tako i Hercegovinu. Hvala vam što ste bili gost Internet televizije Prvi TV. Želimo vam puno uspjeha i da idući polumaraton Mostar bude još bolji i još uspješniji. Hvala vama i evo, pozdrav svim gledateljima, pozdrav svim trkačima, oni koji su to sada i oni koji će to tek postati. Poštovani gledateljima, hvala na pozornosti i lijep pozdrav. Jutro šef. Vozi što jesi. Novi Renault Megane Grand Coupe je bogato opremljen već od 26.600 konvertibilnih maraka. Kumaen.